Ja sam dobio sve bitke, ali sam izgubio rat. Oni su došli 15 km odavde, da su dobili signal da idu dalje, on bi ubio na luku. Ja sam stanovao tu gdje stanujem, cijela zgrada već na točkovima i gleda kako da mugne i pobjegne. Narod nije bio spreman da se ni brani.